Dragi posjetitelji, danas imamo jednu čast da predstavimo knjigu gospođe Slavice Crnjac o Vukovaru, ona je sama Vukovarčanka. Ja bih prije toga najprije samo rekao nekoliko riječi. Ima mnogo mjesta koji su bile žrtve u ovom ratu, ali ja bih rekao Vukovar je jedan i jedinstven. Kao što je agresor u svom zločinačkom naumu je li bio svu svoju zlobu, ja bih rekao upravo je zgusno haračeći po Vukovaru, i kao što je njegov zločinački bijes došao upravo u tom gradu do vrhunca, ja bih rekao da je s druge strane bor Vukovara, ali ne samo bor, nego i simbol otpora koje je taj grad dao, zatitrao više manje svim hrvatskim srcima, i da Vukovar predstavlja nešto što ni jedno drugo mjesto ne predstavlja i neće predstavljati u povijesti. Sigurno su bilo mnogo junačkih otpora i gradova, ali Vukovar je bio onaj koji je prvi zaustavio okupatora, agresora, i o tome se naravno i tekoliko mnogo govori i piše, pa o tome govori i ova zbirka pjesama. Ali prije nego što ćemo govoriti o njoj, molio bih vas da dademo minutom šutnje počast svim onima koji su poginuli Vukovar. Upoznali smo se prošle zime u crkvi Duha Svetoga na Jarunu,
sam ganut snagom riječi gospođe Crnac. Te večeri svi nazočni su duhom bili u Vukovaru, gradu heroju. Šetali smo ulicama razorenog grada, Dunavskom obalom, upoznavali nestale pod navodnicima i poginule ljude. Nije bilo osobe iz čijeg oka nije kanula suza za ljude koji nipošto ne smiju ostati samo brojke na papiru. Ovakvim prigodama mi ih oživljavamo dajući im trajni spomen. Prilikom tog večerašnjeg susreta odlučio sam pomoći gospođi Slavici da knjiga na dnu pakla ugleda svjetlost dana, jer smatram da vukovarska istina treba izaći na vidjelo radi generacija koje dolaze. I sam još da spomenem kako mi je bila posebna čast biti urednikom ove knjige. Dragi prijatelji, sretan sam što mogu ovdje biti večeras sa vama ovdje i obzirom da našu cijenu pjesnikinju isto vremena poznam, ja sam odabrao za večeras par svojih skladbi koje sam napisao na stihove mojih prijatelja pjesnika, ali ipak prije svega, prije nego što počnem pjevati te pjesme, otpjevat ću jednu pjesmu, to je pjesma Stari Pjer, koju sam prije 29 godina prvi put pjevao i sa tom pjesmom ukazivao na rat, na staroga Pjera koji je ostao zbog rata sam. Pa poslušajte onda pjesmu, a ovdje su moji dragi prijatelji Slavica i Darko Dombaj, neka bude ova pjesma njima. Thank you.
kažu da ih danas ima mnogo kao što je prije. I mnogi su imali priliku da ih vide kako bez cilja lutaju. Daleko od stvarnosti oni su tako sami, a ljudi se u strahu pitaju da li će jednog dana i čitav svijet ostati sam. Da sviraju, da ih stari mire za jedan glas. I svira mire, da sviraju, da ih stari mire za jedan glas. Provlače svi ovi osjećaji od dna do uzvišenosti.
dokumentarno što je ljudsko. I to kad čovjek drugoga osjeti, kad to drugoga čuje, onda i sam se ohrabri da nije pao do kraja ili da ne leti negdje u oblacima nekih sfera nadnaravnoga, ne znam, samo molitve i samo praštanja, ono što se najčešće kaže kada se govori o Bogu, o vjeri. Iz ovih pjesama također sam zaključio i vidio da je tu riječ, iz njih se vidi napisana žena i majka i odgojiteljica i onda vjernica. Dakle, čovjek iznosi iz sebe kakav jeste. I mislim da upravo iz tih aspekata, zato tih uloga njezinih proizišle su nekoj ove pjesme, jer biti žena ima jedan svoj velik sadržaj, biti majka ima još veći sadržaj, biti odgojiteljica još veći sadržaj, biti vjernica u svemu tome ima još veći sadržaj. I zato ti sadržaji neko bogate ove pjesme i u njima ja zato vidim vrijednost, ne donoseći neki, kako sam rekao, meritorni sud o njihovoj umjetničkoj vrijednosti, to možda zato trebaju neki drugi. Ali pod ovim vidom pod kojim sam rekao, one su zaista vrijedne. Zato sam u svom ovom uvodu i zaključio da je ovo još jedan doprinos svim onima koji su do sada pokušali izraziti i osjećaje i razumsko neko doumivanje svega onoga što nam se dogodilo i svega onoga što nam se događa i svega onoga što eventualno još predviđamo da treba proživjeti i preživjeti. I zato je to prijedno. I svaki zapravo izlazak bilo koje edicije po Vukovaru samo je još jedan korak. Mislim da nećemo nikada, ako smo tako reći, radije bih rekao dugo, dugo iscrpsti ovu temu Vukovara, kako je i gospodin malo i im dao i naznačio u ovome uvodu, jer reći Vukovar, isto tako i gospodin prevoditelj, Vukovar, to je sadržaj. To je sadržaj. Sadržaj koji treba tek iznijeti na vidjelo. To svaki od vas iznosi na vidjelo. Znate, svojim pojavom, svojom riječi, svojim ponašanjem, svi mi zapravo. I eto, zaključio sam u ovom kratkom uvodu da treba zahvaliti gospođi Slavici, pa i njezinoj obitelji i svim onim koji su pomogli da ovo iziđe na svjetlo dana, jer vjerujem da nikome neće moći i neće naškoditi, nego da pače, nego će nahraniti svoju dušu, malo nahraniti svoj život, ohrabriti svoj život ili negdje sebe tu naći ili i iz tih pozicija lakše se ponovo uhvatiti u koštac sa sadašnjim problemima životom u kojem se je našao kao prognanik, a ne samo kao prognanik, i onaj koji s nama proživljava prognanstvo i stradanje Vukovara. Mi koji smo ono proživili ne smemo zaboraviti da ima puno Vukovaraca koji nisu vidjeli Vukovar, makar često znamo reći jer nisi ti bio, nisi ti, šta ti znaš, ima jako puno koji su proživjeli Vukovar, teško njegove dane, teško u svom srcu, u svom životu, gotovo najteže. I vi sigurno imate takvih i prijatelja i znanaca koji su to, čim ima jasno i oni koji to omalovažavaju, koji to prezivaju, koji jednostavno ostavljaju to po strani, sve nam to jasno, ali radujemo se da nas ima jako puno koji žele ovaj Vukovar pokazati u njegovom pravom svjetlu i pred nama, a isto tako i pred svijetom. Zato, evo, zahvaljujem još jedan puta i drago mi da sam ovo mogao napisati, ako što vrijedilo i pomoglo, bit će i meni na.